Draga djeco, dragi roditelji, Bošnjačko nacionalno vijeće, Radio Televizija Novi Pazar i Ministarstvo prosvjete su za vas pripremili online nastavu na bosanskom jeziku. Nastavu za prvi, drugi, treći i četvrti razred osnovne škole možete pratiti svakoga dana od 17 sati i 5 minuta. Nastavu za peti, šesti, sedmi i osmi razred osnovne škole možete pratiti u terminu od 13 sati i 5 minuta. Online nastava za srednju školu bit će emitovana svakog radnog dana sa početkom u 11 sati i 5 minuta. Svi nastavni sati će biti dostupni i na Facebook stranici i YouTube kanalu Radio Televizije Novi Pazar. Ostanite zdravi i pratite online nastavu na bosanskom jeziku.